Pozdrav svima! Sada ćemo vam pokazati kako možete promijeniti lokalno vrijeme na VDO pametnim i digitalnim tahografima. Da biste ušli u glavni meni, morate pritisnuti tipku OK. Zatim sa strelicom prema dolje idete do Unos vozilo i potvrdite sa OK. Ponovno idete sa strelicom prema dolje do Lokalno vrijeme i potvrdite sa OK. Sada ćete sa strelicom 2 puta ići prema gore da biste promijenili lokalno vrijeme. Vaše lokalno vrijeme je sada podešeno na 2 sata ispred UTC vremena. Potrebno ga je potvrditi sa tipkom OK. Nakon što ste potvrdili lokalno vrijeme sa tipkom OK, par puta pritisnite tipku povratak kako biste izašli iz glavnog menija. I sada možete vidjeti da je vaše lokalno vrijeme promijenjeno.